iz dnevnika doktora Renata Buzzanettija, osobnog liječnika pape Ivana Pavla II. U nedjelju 13. ožujka 2005. papa se oko 18 sati i 40 minuta iz bolnice vratio u Vatikan. Posljednje je to kratko putovanje pape koji je kao apostol Pavao proputovao svijetom. Tek što je stigao u svoj apartman, otišao je u kapelu da bi se pridružio pjevanju Lamentacija, koje na poljskom jeziku komemoriraju Gospodinovu muku. Od veljače je u papinskom apartmanu na dijelu služba nadgledanja. Papine teške zdravstvene prilike žurnim su učinile pokretanje složenije strukture. 10 liječnika reanimatora, specijalista kardiologije, infektologije, otorinolaringologije, interne medicine, radiologije i kliničke patologije, kojima su pomagale 4 medicinske sestre pod mojim ravnanjem. Svi smo od srca ponizna poput Cirenca pomagali starome papi, našemu biskupu, da svoj križ donese do kraja. Moderni i složeni aparati i instrumenti bili su u trajnoj funkciji. Sljedećih se dana nastavio spori oporavak općeg stanja, koje je otežavalo vrlo teško gutanje, vrlo slab glas, poteškoće s prehranom i znatna astenija, vrtoglavica i umor. Tjedan dana kasnije, na cvjetnicu 20. ožujka 2005. Sveti se otac pokazao na prozoru svoje radne sobe bez glasa. Tek je udijelio blagoslov jednostavnim pokretom desne ruke. U velikom tjednu papa je suslavio obrede uskrsnog trodnevlja u svojoj kapeli. Do posljednjeg trenutka se nadao da će se moći pridružiti vjernicima na križnom putu na Koloseumu. No jedino je rješenje za njega bilo sudjelovati u toj pobožnosti preko dugog i bolom ispunjenog televizijskog prijenosa. Na sam Uskrs 27. ožujka papa se oko 13 minuta zadržao uz otvoreni prozor na trgu prepuno vjernika, koji su čekali njegovu uskrsnu poruku. U ruci je držao listove s tekstom koji je na ulazu u baziliku pročitao kardinal Angelo Sodano, državni tajnik, zganučen u glasu. Zadivljujućom dobrom voljom prije je pokušao pročitati tekst i činilo se da će naporni pokušaj možda i uspjeti. Ali papa je uzalud pokušavao izgovoriti liturgijske riječi. Uz uzdah je prošaptao: "Nemam glasa." Te je u tišini desnom rukom napravio široki znak križa nad gradom i nad svijetom. Bio je to njegov posljednji blagoslov urbi et orbi, gradu i svijetu. U srijedu 30. ožujka Ivan Pavao II. Posljednji se puta pojavio na svom prozoru. Iako strašno trpeći, nije želio preskočiti srijedu i susret s vjernicima. Posljednja generalna audijencija u tišini i boli. Bili su to posljednji dani života Ivana Pavla II., a Božja je providnost učinila da se podudaraju s otajstvom muke, smrti i uskrsnuća Gospodinova. U subotu ujutro 2. travnja u 7 sati i 30 minuta u prisutnosti Svetoga Oca proslavljena je misa, a on je počeo pokazivati početan, ali ne stalan gubitak svijesti. Kasno prije podne naglo se povisila temperatura.
Oko 15 sati i 30 minuta jako slabim glasom i uz mumljanje riječi na poljskom jeziku Sveti Otac je tražio da ga se pusti da ode k Gospodinu. Malo prije 19 sati Sveti Otac pao je u komu. Monitor je bilježio progresivno iscrpljivanje životnih funkcija. Prema poljskoj tradiciji mala je svijeća osvjetljavala polumrak sobe gdje se papa gasio. U 20 sati započelo je slavljenje mise blagdana Božanskog milosrđa uz krevet Svetoga Oca u agoniji. Obredom je predsjedao monsignor Stanislav Điviš. Redovnice u kući, neki svećenici i prijatelji, liječnici i bolničari bili su oko oltara. Poljske vjerske pjesme pratile su slavlje i ujedinjavale se s pjesmama mladih i mnoštva vjernika sabranih na molitvu na trgu Svetoga Petra. U 21 sat i 37 minuta Sveti Otac je izdahnuo. Pred njegovim već nepomičnim tijelom prisutni su započeli pjevati Te Deum. Himan hvale i zahvale stapao se s jednodušnom molitvom koja je od kršćanskoga puka okupljenog na trgu uzlazila prema prozoru papine sobe koja je odjednom bila osvjetljena. Thank you.